Deremo. Pozdrav za familiju, živjeli svi ljudi dobre volje, pozdrav za našu braću, prijatelje, kumove, poznanike, sve ljude dobre volje i koji učestvuju u ovoj akciji skupljanja pomoći za našeg mladoga Feđu, da će Bog i da on zdravi. Mi idemo lagano, evo prolazimo Skadar, nastavit ćemo, danas nećemo sedati u Skadar, idemo dalje da iskoristimo ovo vrijeme, ne je bio niko nevrijeme, pa ćemo produžiti na neko mjesto da prespavamo odavde na 10 kilometara. Tako da, uglavnom, sve kako Bog zapovjeda. Evo jedna slika tvrđave, zidanje Skadara na Bojani, tvrđava. Još jedan pozdrav, zdravo bili.